69. izdanje Pula Film Festivala. Večeras festival svjetskom premijerom otvara film Edvarda Galića, 70 godina, 70 godina, to je praktički čitav. Za fotografiranje, za stvaranje novih uspomena, jednom u godini je Pula Film Festival. Ove godine 69. izdanje, rekao... Ljetne noći, stvorite nezaboravne uspomene, opustite se od... To je to, to je naša Pula, to su naši ljudi. Gospođi Šovagović, Anji, hvala vam. Evo, zastanite nam na trenutak da ovjekovječimo ovaj prelijep ulazak. Dobro nam došla, Anja. Poštovanje ovakvom ratnom temom. Hvala vam puno uspjeha i neka vam je nezaboravna večer. Zrinko, Stefan, welcome to Pula. I hope you will enjoy and have a hard, hard job to do. Yes, I'm sure of that. I'm looking forward to many great Hvala. Halo? Idemo na seksanje. Kako sam vam rekla? To je podoba. Film je upravo stvoren za to i film nam pomaže da kroz dijalog otvaramo neke nove teme. Filmski leksikon definira dijalog kao razmjenu razgovora, izražaja i programa ovogodišnjeg festivala jest Pula i film. Moći ćete se iduće dane družiti sa našim... Drago mi je da nagrada nosi ime moga kolege Fabijana Šovagovića i da mi je upravo Anja, njegova kći, moja draga kolegica, s kojom sam imala prilike zajedno na sceni nastupiti, predala ovu nagradu. Hvala ti, Anja. Domaćini organizatori, draga ministrice, prvo čestitka gospođi Ljubici Jović na velikoj nagradi jednog od najvećih hrvatskih glumaca. Naime, ona je ta glumica radi koje sam se i zbog koje sam se prvi puta izborio da nemam biti spavat u 8 sati, nego da mogu gledati u registraturi nju i Ferkonju, zloglasnog Ferkonju sa staklenim okom. To je nešto što me fasciniralo kao dječaka i to je bio moj početak poznavanja s filmom. No, treći puta sam u areni u životu. Samo tri puta sam bio ovdje, uključujući i ovaj put. Prvi put me dovela mama u siječnju 76. godine da vidim. Nije me zanimalo, bilo mi je hladno, dosadno. Drugi puta sam bio ovdje u lipnju 47. godine povodom proslave 60. godišnjice priključenja Istre matici zemlji i pariških mirovnih ugovora. Bilo dosta ljudi, dosta starijih ljudi, slavili su se velike pobjede iz Drugog svjetskog rata i sad treći puta prvi puta vidim arenu punom i drago mi je zbog toga, drago mi je zbog onoga što arena meni znači. Znači sve one, sve ono sjećanje iz mladosti, iz djetinjstva, onaj respekt prema pobjednicima Pule, tada je to bio festival jugoslavenskog filma, velika je to fora bila da se ne lažemo, i svi ti ljudi su kasnije dolazili u kine dvorane i njihove geste, grimase, svi ti veliki protagonisti na mene su utjecali toliko da su od mene napravili dosta ovo što sam danas.
bilo loše, bilo još lošije, bilo kako. Ali kulene mene u životu svakako utjecala.